Su na svim bojišnicama na teritoriju Bosne i Hercegovine, gdje je bilo potrebno od velikosrpske i bošnjačke agresije zaštititi živote, teritoriji i strateške interese hrvatskog naroda. Počevši od istočne Hercegovine i sela Ravno i Čepikuća 1991. godine, pa sve do završnih operacija u sjeverozapadnoj Bosni krajem 1995. godine. Pri tome je njih 80 položilo život, a znatan broj je ranjenih i oboljelih. Veliki broj Širokobriježana također je dao doprinos za stvaranje samostalne i neovisne države Hrvatske, boreći se u postrojbama Republike Hrvatske. Njih 9 položilo je život na oltar domovine, a mnogi su ranjeni i zarobljeni. Ovom prigodom još jednom izražavamo duboko i iskreno poštovanje i zahvalnost svima koji su svoje živote i zdravlje ugradili za našu zajedničku slobodu i temelje države Hrvatske. Od srca im veliko, veliko hvala.
Dame i gospodo, sada ćemo se svi zajedno pomoliti za sve poginule hrvatske branitelje. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. O koji vječni je darujem, gospodine, duše njihove i duše svi naši preminuli i stradali branitelja tijekom svih ratova i križnih putova, neka počivaju u miru Božijem. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Thank you.